Termalna primjena. Primjena putem kože jedan je od najdjelotvornijih načina korištenja eteričnih ulja. Eterična ulja u krvotok prodiru vrlo brzo nakon primjene, te odmah počinju djelovati. Najčešći oblik ovakve primjene je aroma masaža, a zatim slijede lokalno utrljavanje, komprese, kupke. Pri odabiru eteričnog ulja za primjenu na koži izrazito je bitno prvo provesti tzv. patch test. Kapnite kap eteričnog ulja na pregib lakta i pričekajte. Ukoliko se pojavi crvenilo, osjetite peckanje ili kakvu nelagodu, to eterično ulje nemojte koristiti na koži. Masaža. Ako ste već priuštili aroma automasažu i sami ste se uvjerili kako je masaža mješavinom baznih eteričnih ulja fenomenalan način za opuštanje i njegu tijela, a primjetan učinak ima i na zdravlje i mentalno stanje. Aroma masaža stimuliše ili opušta nervni sistem i poboljšava funkcionisanje krvožilnog i limfnog sistema. Postiče detoksikaciju, jača cirkulaciju i tako doprinosi i opštem zdravlju organizma. Aroma masaža možete i smanjiti simptome stresa ili mentalnog i fizičkog zamora. Lokalno utrljavanje. Za razliku od aroma masaže, primjena lokalnim utrljavanjem fokusira se na tačno određeni dio tijela, a najčešće je koristimo za ublažavanje otoka, bolova ili grčeva. Mješavina eteričnih ulja u baznom ulju primjenjuje se nekoliko puta dnevno, a koncentracija eteričnih ulja uglavnom je veća nego u mješavinama za masažu. Zapamtite, kod masaže i lokalnog utrljavanja eterična ulja ne primjenjujemo direktno na kožu. Eterična se ulja miješaju s baznim uljima. Kupka. Kupka predstavlja luksuz kog se zbog užurbanog tempa života često odričemo. Ipak aroma kupka ima niz prednosti za mentalno i fizičko stanje, ljepotu i zdravlje. S obzirom na to da eterična ulja nisu topiva u vodi, za pripremu aroma kupke potreban je emulgator, slatko ili sojino vrhnje. U 100 ml vrhnja dodajte do 8 kapi eteričnog ulja ili blenda. Dodajte u kadu punu tople vode te uronite na minimalno 15 minuta. U ovakvoj kupki eterična ulja nemojte kombinovati s kupovnim pjenama, jer može doći do reakcije koja će nadražiti vašu kožu. Također je preporučljivo u kupku ući čist, kako sapunima ne biste poništili učinak eteričnih ulja. Jedna praktična lokalna primjena kupke je kupka za stopala. Koristite ovakve kupke na kraju napornog dana kako biste oporavili stopala od umora, ili pa koristite aroma kupku za stopala kod pretjeranog znojenja ili gljivičnih infekcija stopala ili noktiju. Izvrstan odabir za umorna stopala su eterična ulja paprine metvice, lavande ili lavandina, dok za gljivice preporučujemo eterično ulje čajevca. Jednako tako toplu kupku možete pripremiti i za šake. Ovakvom primjenom tretirajte tegobe poput artritisa, upale karpalnog tunela, gljivičnih infekcija noktiju ili kao način opuštanja ruku nakon napornog rada. Tuširanje. Začepite odvod kade i u nju kapnite nekoliko kapi odabranog eteričnog ulja. Zatim se tuširajte kao i obično. Eterična ulja stvorit će mirisnu paru, a udisanje ćete osjetiti sve dobrobiti odabranog eteričnog ulja.